Lijep pozdrav svima! U današnjem videu vam želim objasniti kako radi ova elektronika iz ovog LED drivera koji napaja ovaj tu LED panel. Pa evo dakle, da krenemo, ovo je takozvani neizolirani buck konverter. Buck konverter zato što snižava napon, a neizolirani zato što ne postoji galanska veza između mreže i ovog tu izlaza, odnosno mreža, odnosno ulaz od 230 V i izlaz su električki povezani. Jako puno njih misle da je ovo tu transformator i iskreno izgleda kao transformator, međutim nije. Ovo vam je samo obična zavojnica sa željeznom jezgrom. Pa evo da vidimo još koje tu komponente imamo. Dakle, ovo nam je ulaz faze 0. Ovdje vidimo Grecov spoj, elektrolitski kondenzator, integrirani krug, odnosno čip, otpornik, rekli smo zavojnica sa jezgrom, ovdje je dioda i ovdje je mali SMD otpornik. I sad, bitno je da vam naglasim da ova elektronika nije originalna, znači ona je samo kopija i to se vidi po tome što nisam mogao naći šemu od ovog integriranog kruga, tako da evo da vas ne zbunjuje, znači ovo nije standardna elektronika nego je kopija, ali evo ja ću u ovom videu objasniti kako baš ova kopija, odnosno ova tu elektronika funkcionira. Tako da eto, idem sad nacrtati šemu od ove elektronike, pa da vidimo što je sa čime spojeno i kako to sve funkcionira. Evo ga, ovo vam je cijela šema, na njoj se ne budem zadržavao jer sam nacrtao jednostavniju malo šemu po kojoj ću objašnjavati, ali evo idemo po ovoj šemi proći koje tu sve komponente imamo i kako je zapravo sve spojeno. Dakle, ovdje imamo ulaz, znači faza je 0, Grecov spoj, kondenzator, obična dioda, broj LED dioda u seriji, otpornik koji je paralelno ovim LED diodama, zavojnica sa jezgrom, current sense otpornik i čip integrirani krug. Sad što znači ove oznake? CS je current sense, tu se spaja ovaj otpornik, vidjet ćete poslije o čemu je riječ i zašto. Ovo je ground, ovo je pin za zaštitu od prenapona, međutim ovdje nije nigdje spojen. Ovaj pin je označen sa not connected, znači nije spojen nigdje, on isto ništa. I na ovaj pin high voltage je spojen ovaj potencijal od plus 315 V, odnosno napajanje. I imamo tu drain od MOSFET-a, znači unutra se nalazi integrirani N-kanalni MOSFET i on ima evo dva pina za drain kako bi podijelio struju na pola i kako bi se povećala onda efikasnost i smanjila disipacija snage. I sad krećemo kako funkcionira ovaj sklop. Kad dovedemo ovdje napon od 230 V, u izlazu dobijemo pulsirajući DC napon i onda kad stavimo ovaj kondenzator za peglanje, odnosno glađenje izlaznog napona iz Grecovog spoja, taj će se kondenzator napuniti na amplitudu ovog mrežnog napona i to je efektivna vrijednost 230 V puta korijen iz 2 i to je 315 V. I sad, taj napon će doći gdje? Taj napon će napojiti ovaj high voltage pin i integrirani krug će dobiti napon ovdje, dobit će od tu plus 315 V, a ovdje će dobiti minus 0 V. I sad smo napojili ovaj integrirani krug. Integrirani krug, znači kad je dobio ovaj napon od plus 315 V, on će povući jako malo struju iz izvora, koja je dovoljna da se ovaj tu MOSFET uključi. Kad kažem da se MOSFET uključi, to doslovno znači da je MOSFET doslovno zatvorena sklopka, odnosno uključena sklopka. I sad će ovaj dio dobiti put prema zemlji, znači dobit će ground, dobit će masu. I sad, što se dalje dešava? U svakom strujenom krugu gdje postoji spoj dviju točaka različitih potencijala, znači ovo je plus 315, ovo je 0, poteći će struja. I sad, kako će ta struja teći? Znači opet ide ovako od plusa. Evo ga, naše LED diode su sada upaljene. Idemo sad to prokomentirati. Ok, tu smo uočili da je potencijal na anodi veći od potencijala na katodi i ove LED diode moraju zasvjetliti. E onda, pogledajmo sad ovo. Magnetski tok u ovoj zavojnici je porastao. Znači, budemo polaritet obilježili, znači tu je bio plus, tu je minus, znači logično plus je evo, zato što je od ovdje gore i minus je od dolje. I sad, koja je zadaća ove tu zavojnice? Zavojnica tu ima dvije zadaće. Sad ćemo reći prvu, poslije ćemo vidjeti drugu. Prva zadaća ove zavojnica se uvijek opire promjeni struje. Šta to znači? Kad je tu potekla struja, zavojnica nije dopustila da se struja naglo promijeni. Znači, struja nije mogla naglo porasti, nego polako raste. Znači, na primjer, 5, 10, 50, 100, 250, 300 mA kroz zavojnicu. Dakle, zavojnica ne da struja naglo poraste. Evo samo da pogledate malo ovo da vam bude jasnije. Dakle, ako imamo sklopku i žarulju bez zavojnice, znači ako se sklopka uključi, dakle tu je kad se sklopka uključila, znači struja naglo poraste na 1 A i naglo padne na 0 A. Međutim, ako imate u krugu zavojnicu i sklopku uključite,
onda će struja polako rasti dok ne dosegne ovaj 1 amper i onda kad ju isključimo će naglo opasti na 0. Evo, to se dešava i ovdje. I sad, rekli smo struja polako raste. Ovdje piše da struja mora biti 300 mA jer i ova elektronika radi u režimu rada ograničenja struje, znači ona struju mora ograničiti i ta struja je 300 mA. I sad, kako ova elektronika zna kad tu prolazi 300 mA? Pa evo, znači, jako jednostavno, imamo tu ovaj otpornik i na njemu se mjeri napon, odnosno ovaj integrirani krug ima podatak koji je napon na njemu. Znamo koji je napon na njemu iz Ohmovog zakona, U je jednako I puta R. R znamo koliki je, to je 0,75 ohma, dakle napon na otporniku će biti, ako je 0,3 ampera, odnosno 300 mA puta 0,75, napon na otporniku će biti 0,225 V. Evo ga, kad ovaj integrirani krug vidi da mu je napon, znači između ovoga, znači napona kojeg mjeri na otporniku i grounda, kad vidi da je taj napon 0,225 V, on će se isključiti, zato što zna da je tada prošla ovim krugom struja od 300 mA. Dakle, struja je polako rasla, znači recimo 5, 10, 100, 250, 300 mA, isto tako je i napon polako rasao, dok nije došao do 0,225 V i onda je integrirani krug rekao, aha, prolazi mi 300 mA, moram ovo sad isključiti. I on isključi ovaj MOSFET, dakle kao da je neko isključio sklopku. I sad, ovdje struja više ne teče. Međutim, obratite sad pažnju i pogledajte koja je druga zadaća ove zavojnice. Kad se ovaj strujni krug isključio, u ovoj zavojnici je magnetski tok opao, odnosno smanjio se. Kako zavojnica na sebi želi održati staro stanje koje je bilo prije, ona na sebi okrene polaritet. Onda ovo postane minus, ovo postane plus. Pošto je sad ovdje plus, a ovdje minus, onda će struja proći ovako. Uočite, ova dioda je sad propusno polarizirana, ona će omogućiti da struja ponovno prođe ovim diodama i evo ga, sad se strujni krug zatvorio ovim putem. I šta smo sa time dobili? Pa kad je izvor bio isključen, LED diode nisu vukle energiju iz izvora, nego su potrošile energiju koja je bila skladištena u magnetskom polju od ove tu zavojnice. I sad, šta se još u međuvremenu desilo? Kad je struja kroz ovaj krug opala, i isto tako je opao i napon na ovom tu otporniku i otišao je ispod 0,225 V i integrirani krug je rekao, aha, moramo držati 300 mA, napon na ovom otporniku mi je pao, idem ponovno uključiti ovaj MOSFET. On ga ponovno uključi, sad struja teče ovim zelenim putem, kad sam označio zelenom, opet ovako teče. Struja polako raste, znači polako ide zbog zavojnice, ne može naglo porasti, polako se podiže, isto tako se ponovno podiže napon na ovom tu otporniku i kad taj napon dosegne 0,225 V, onda ovaj integrirani krug ponovno isključuje. Kad je sklopka isključena, energija u ovoj zavojnici je bila skladištena u magnetskom polju. I sad, zavojnica okreće polaritet, ponovno, opet je tu plus, tu je minus i sad strujni krug teče ovdje i LED diodice su napojene sa magnetskom energijom koja je bila pohranjena u ovoj zavojnici i ciklus se dalje ponavlja. Evo još da pogledamo zašto su diode bile blinkale kao u prošlom videu. Dakle, evo što se ovdje desi, evo ja sam bio mjerio napon na diodama dok su propusno polarizirane i taj napon iznosi 45 V, to je minimalni napon koji se mora postaviti na te LED diode u seriji kako bi one svjetlile. I evo, pogledajte sad što se ovdje dešava. Dakle, ovo je napon na kondenzatoru i kad uključimo, taj napon poraste i ostaje jako blizu ove amplitude od 315 V. Što to znači? Dakle, evo uočite, kondenzator omogućava da napon bude veći od ovog minimalnog napona koji je potreban da LED diode svjetle. Međutim, ako kondenzatora nema, onda će diode dobiti ovaj čisti punovalno ispaljeni napon i pogledajte koji se problem tu sad dešava. Dakle, tu uključimo, ok, ovdje diode se svjetle. Zato što je napon prešao 45 V. I sad, problem je što, evo točno tu, će napon pasti ispod ovog napona koji je potreban da bi LED diodice svjetlile. Što znači da LED diodice u svim ovim dijelovima neće svjetliti, dok će u ovim tu dijelovima svjetliti. I evo, zbog toga vam se diodice pale i gase i onda mi to vidimo kao blinkanje. Tako da eto, to bi bilo to od ovog videa, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!